zbog ovih malih tehničkih poteškoća. Današnja preskonferencija tiče se nepostojeće obnove. Prije svega želimo istaknuti da je Republika Hrvatska od stjecanja samostalnosti i neovisnosti često puta razočarala svoje građane. Zbog nefunkcioniranja sustava, zbog neučinkovitosti, ali nikada do sada nije baš u tolikoj mjeri ostavila na cjedilu one koji o njoj ovise, kao u slučaju nepostojeće obnove. Pri tome, upravo stanovnici Banije plaćaju najveći danak nepostojanja tog sustava koji brine o potrebama onih najugroženijih i kao da nije bilo dosta to što su im se kuće urušile zbog loše obavljene poslijeratne obnove, sada godinu dana nakon potresa, kada čekaju već drugu zimu u kontejnerima u krajnje nehumanim uvjetima, država im dijeli promotivne kišobrane, kabanice i kemijske olovke. Tih 2 miliona kuna ili više čista su uvreda za sve one koji ovog trena nemaju one elementarne životne uvjete. Od početka smo govorili da je čitav zakon o obnovi jedna velika obmana. Čini se da on služi samo u promotivne svrhe vladajućih. A kako to komentira struka, reći će naš član predsjedništva, gospodin Marin Račić. Hvala.